pogledajte priču o tvrtki Electric Mirror, svjedočanstvo o poslu koji je započeo u garaži, a danas je u samom vrhu svjetske industrije. Građena na temeljima vjere, obitelji, ekologije i humanitarnog rada, ova tvrtka dokazuje kako se dobro uvijek isplati. Snagom dobrote, četvrtkom u 20 sati i 30 minuta na Laudato televiziji.